Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u Zicer. U današnjoj emisiji pogledajte. Inter odigrao dvije pripremne utakmice. U Zaboku održano motocross prvenstvo Hrvatske i Slovenije. Para stolna tenisačica Jelena Šišić dobiva pratnju. Na tenis terenima u Zaprešiću održan turnir za djecu do 12 godina. U Velikom Trgovišću održan 24. Croatia Samostrel Cup. Otprilike 3 tjedna ostala su do početka nove sezone prve Hrvatske nogometne lige. Nogometaši Intera lagano ulaze u samu završnicu priprema u sklopu kojih su protekloga tjedna odigrali i dvije prijateljske utakmice. Nogometaši Intera protekloga su tjedna odigrali dvije pripremne utakmice uoči početka nove sezone. Prvo je u srijedu na Zaprešićkom stadionu gostovala momčad Hrvatskog nogometnog sindikata, a susret je prošao bez golova. Bio je ovo dobar test za obje momčadi s obzirom na vremenske uvjete po kojima se igralo. Dobro smo izgledali na terenu, većina dečki su juniori ili igrače na probi, ali mislim da je dobro, bilo imali smo neke šanse. Tako da, s obzirom na drugi tjedan i veliki umor, da mislim da trener zadovoljan. Najbitnije u ovoj utakmici je da smo se istrčali, da smo zaokružili taj opet prvi mikrociklus u ovom tjednu. Sve ostalo je dosta tanko. Od igračkog kadra, od kvalitete i kada velim, nisam zadovoljan, kasnimo puno, kadar nije popunjen i neke pozicije nemamo uopšte, dok nam je sedi ozlijeđen, nemamo krilnih. E sad, da li da kukam, da li ne kukam, ali nije dobro. U subotu su Zaprešićani ugostili nogometaše Zrinskog iz Mostara u utakmici koja je sigurno bila mnogo zanimljivija od prethodne. Momča trenera Toplaka povela je već na samom početku utakmice. U 10. minuti loptu je u mrežu gostiju poslao Borislav Conev. Samo 20 minuta kasnije iz kaznenog udarca Damir Šovšić izjednačio je rezultat. U drugom dijelu utakmice za konačnih 2-1 u korist domaće momčadi pogađa Ivan Mamut. Najbitnije da je utakmica prošla bez ozljeda. Odradili smo još jednu pripremnu utakmicu sa vrlo ozbiljnim protivnikom koji je malo ispred nas u pripremama. Oni igraju Europu, ranije su krenili, ali sve u svemu bitno je da smo pobijeli trenera kod da igramo na rezultat. Prvo pore nije bilo baš idealno, tu su oni možda bolje se snašli. Promijenili smo nešto formaciju, uvježbavamo, još se tražimo, čekamo još puno igrača i tako. Ali drugo pore je bilo iznenađujuće dobro, ovi dečki mlađi su danas se pokazali u pozitivnom svjetlu. Na kraju priče, iz ove utakmice smo izvukli puno pouka. Utakmica poslužila svrsi s obzirom da smo, mislim da je dosta sad kemijanja. Dosta je kemijanja i mislim da moramo se vratiti starom sustavu i to smo pokazali drugo poluvrijeme da to ipak naša igra dosta je lutanja i je to ne štima. Ovi rombovi i te sve kad smo probali s obzirom na tip igrača koje imamo nije štimalo. Posljednjih 30 minuta utakmice za Inter su odigrali uglavnom juniori s kojima je trener Toplak bio posebno zadovoljan. Pa istina, stvarno su dečki pozitivno iznenadili i odigrali jako dobro i na njima je samo da tako ponavljaju i ja vjerujem da će svaki od njih dobiti šansu da se pokaže. Najzadovoljniji mogu biti s klincima drugo poluvrijeme, stvarno su odigrali hrabro, dobro i parirali su ok, tako da oni su me ugodno iznadili, a ovdje još imamo puno posla. A što se ozljeda tiče, stvari idu nabolje. Gotovo, svi su se vratili, čak i se i Savić vratio u pogon, mislim da će od ponedjeljka biti 100%, tako da, hvala Bogu, sad više nemamo ozljeda i nadam se da će tako i ostati. Još uvijek nema nikakvih službenih pojačanja osim novog stopera Damira Grgića i Josipa Mitrovića koji je stigao na posudbu iz Rijeke. Mnogi pregovori su u tijeku, a u novome bi tjednu na raspolaganju treneru Toplaku trebala biti i neka nova imena. A što trener Zaprešićkih žuti ima za reći na glasine o njegovom mogućem odlasku? Pa ja ne znam, ja čitam isto to i onda dođem na večer doma i zapitam se. A dobro, gledaj, novine svašta pišu i nagađanja. Ja velim to sve nagađanja, tako da ja sam čvrsto tu za sat i mislim još ostati bar par dana. Atmosfera u momčadi je sve bolja i bolja, a s napornim treninzima se nastavlja i dalje. Inter će ovoga petka odigrati još jednu pripremnu utakmicu. Putuju u Austriju gdje će ih dočekati Terek Grozni, ruski prvoligaš. U
Na poznatoj stazi Vučak u Zaboku održalo se otvoreno prvenstvo Hrvatske i Slovenije u motokrosu. Ovogodišnje natjecanje okupilo je rekordan broj sudionika, a kako je bilo, pogledajte u prilogu. Zaljubljenici u motokros jučer su u Zaboku došli na svoje na otvorenom prvenstvu Hrvatske i Slovenije. Ove godine sudjelovalo je oko 140 vozača koji su mahom imali samo riječi hvale za organizaciju natjecanja i samu legendarnu stazu Vučak. Pa da, često tu treniramo, staza je odlična. Tu nam je lijepo, blizu smo tu i super je. Volim ovu stazu pošto je domaća normalno, a nema tak zahtjevnih tu i tam koji zave, ali nije tak zahtjevna, više je brza. I evo da te pitam, koju poziciju očekuješ? Pa negdje oko 4., 5., 6. mjesta tu ciljam, tako da pokušam voziti najbolje što znam i... Pruga je teška, makar neki teo velikih skokov, kanali si naredio, ovinki su dobri, tako da je pruga kar ušeća, ampak je tu zahtjevna. Danas ovdje Zaboku, znači u svim kategorijama iz oba dvije države, a moramo reći da je to otvoreno prvenstvo Slovenije i Hrvatske. Sve ukupno je 140 vozača, nešto više ih je prisutno iz Slovenije. Malo, ajde recimo da je motokros malo jači na području Slovenije. Jedan od pokrovitelja otvorenog prvenstva, gradonačelnik Milan Bandić, službeno je i otvorio natjecanje. Evo, hvala gospodinu predsjedniku Draženu našem koji je uložio izuzetno puno truda da njegova ekipa i on uredi ovu prekrasnu stazu ovdje u prekrasnom gradu koji voli motokros i sjećamo se brojnih vozača koji su baš došli iz Zaboka. I meni je izuzetno drago da ima toliko puno vozača iz i Hrvatske, ali i Slovenije i to zapravo potvrđuje naše želje da u zajedničkim nastojanjima poboljšamo uvjete i našim vozačima i sa velikim brojem vozača pristiglih iz Slovenije, da jednostavno sve naše priredbe, a imamo 16 disciplina, evo motokros je nekak najveća točka zbližavanja naših dvaju saveza i mislim da ćemo danas ovdje svi uživati. Ovdje nema puno peneza, ovdje ima puno ljubavi, puno strasti, puno iznenađenja i puno adrenalina. I neka tako bude. Želim uspjeh puni trci, da sve prođe kako treba i kak bi rekli naši susjedi prekmeje, međunarodno prvenstvo motokrosu u Zaboku je otprto. Hvala vam lijepo. Bogata povijest staze na kojoj se vozi već preko 58 godina, te veliki broj legendarnih vozača koji su na njoj vozili, učinili su je međunarodno poznatom i neizostavnom stanicom za vozače motokrosa. Staza je legendarna zato jer se od 61. godine se vozi Zabok u motokros i normalno da je kroz cijeli taj period i kroz sve te godine tu svašta se odvijalo. Bilo je tu međunarodnih utrka, bilo je svjetskih prvenstava, bilo je europskih prvenstava, bilo je kupova, bilo je i normalno da kroz sve te godine i ljude koji su prošli, znamo da je tu, evo, živuća legenda Vladimir Šamec, najstariji, pa Jura Šipek, otac od europskog prvaka Nenada Šipeka, pa Marijan Šamec, pa nekadašnji prvak Jugoslavije Leno Šoštarac koji je s karlovačkog područja, ali je ovdje imao fenomenalne utrke. To su stari vozači od nekada koji su vozili, pa da ne nabrajam sve ostale, jer sigurno normalno izostavite nekog. Tu su se odvijale te legendarne utrke, tu je bil jedan veliki skok, možda mi je malo krivo da ga nema, ali po današnjim propozicijama on vjerojatno preopasan za današnje uvjete koji su nametnuti da se moraju ispoštivati, tako da su taj skok morali staviti van staze. Valja napomenuti kako je ovo otvoreno prvenstvo Hrvatske i Slovenije u motokrosu pilot projekt Hrvatskog i Slovenskog motosaveza. U prostorijama zajednice športskih udruga grada Zaprešića potpisan je ugovor sa parastomoteniskim klubom Sinergija iz Samobora za koji nastupa Zaprešićanka Jelena Šišić. Potpisivanjem ugovora omogućit će se financiranje Jelenine pratnje prilikom odlazaka na natjecanja u inozemstvo. Potpisivanjem ugovora između zajednice sportskih udruga grada Zaprešića i stolnoteniskog kluba Sinergije i Samobora osigurana su sredstva pomoću kojih će višestruka prvakinje Hrvatske u parastolnom tenisu Jelena Šišić imati nužnu pratnju na natjecanjima izvan Hrvatske. Meni to jako puno znači što je grad stao uz mene, jer počela sam trenirati u Samoboru jer tu kod nas nije bilo još nikakvih klubova.
Tako da mi je ovo drago, možda ćemo jednog dana imati mi klub u Zaprešiću. Htjela bi se zahvaliti svom treneru Viktoru Joziću, svom klubu u Samoboru i gradu Zaprešiću i svojoj županiji što su mi pomogli. Bez njih ja ne bi mogla ovo što sam danas biti član reprezentacije i trenirati svakodnevno. Osiguravanjem pratnje Jelena će se moći više posvetiti ostvarivanju što boljih rezultata na natjecanjima, od kojih je prvo nadolazeće europsko prvenstvo u Švedskoj. Da, evo, drago mi je da smo se danas susreli ovdje u prostorijama Zajednice sportskih udruga grada Zaprešića, gdje smo potpisali ugovor sa sportskom udrugom naših prijatelja grada Samobora, Sinergijom, u kojem djeluje naša sugrađanka Jelena. Radi se o sufinanciranju njezinih takmičenja van Hrvatske, dakle pratnje koja je potrebna da bi se mogla kretati slobodnije na tim putovanjima. Mogu reći da smo izvanredno zadovoljni, ne samo radi onog iznosa koji je potreban Jeleni Šišić, Zaprešićkoj stanovnici koja igra za naš klub Sinergije Samobor, međutim igra iz jednog razloga što nema još u ono vrijeme kad je krenula sa svojom karijerom, nije bilo kluba osoba s invaliditetom u gradu Zaprešiću, pa je tako na nivou županije krenula igra za naš klub. Ovo je vrlo važno zato što mi kao klub nemamo takva sredstva niti mogućnosti da bi do kraja financirali sve njezine potrebe, a jedna od tih potreba je da pošto ona osoba u kolicima, treba joj i pratnja koja na međunarodnim turnirima gdje joj nastupa, da je odmornija za mečeve, da joj se pomogne oko svih onih drugih potreba koje trebaju, koje nisu povezane sa natjecanjem, od putovanja, aerodroma i tako dalje. Tako da jako nam je drago što je sportska zajednica sportskih udruga grada Zaprešića prepoznala ovaj projekt i važnost ove Jelenine priče, jer je ona višestruka prvakinja Hrvatske, ova osoba koja je po nama kompletna, koja ima završen ekonomski fakultet i koja na sve načine svojim zalaganjem, svojim radom, talentom zaslužuje da joj se pomogne, a isto tako vjerujemo da će ona biti ona lokomotiva koja će pokrenuti nadalje sport osoba s invaliditetom u gradu Zaprešiću i veselili bi se u skoroj budućnosti da se osnuje i klub, stanoteljski klub osoba s invaliditetom ovdje u gradu Zaprešiću, jer mislim da ne samo uz uvjete koje grad Zaprešić ima, nego i športska udruga športskih zajednica grada Zaprešića i njihovo vodstvo koje ima po nama jedno od rijetkih otvorena srce i otvorenu pamet za pomaganje ovakvim sportašima koji isto kako pronose i glas svoga grada i ponos u ove svoga grada, jer pokazuju svim osobama s invaliditetom da mogu ono što je ovaj invaliditet napravio, da mogu ići naprijed i pokazati da imaju jednaku vrijednost i jednako dostojanstvo kao i sve osobe. Ovo bi mogao biti pokretač osnivanja sličnog kluba na zaprešićkom području. Pa da, ja se nadam da će to uskoro i biti. Evo, kod nas u Zaprešiću dvojica, vidim ih po cesti, aktivni su sportaši, idu na skijanje i voze se u sličnim ovako biciklima kao ja, pa se nadam da će možda i oni jednog dana krenut mojim stopama i zaigrat stolni tenis ili bilo koji drugi sport osoba s invaliditetom. Ova vrsna sportašica i njezini uspjesi najbolja su motivacija za druge sportaše, da se uz mnogo volje i truda može ići dalje i prebroditi sve prepreke. Šestdesetak djevojčica i dječaka do 12 godina protekli je vikend provelo na teniskim terenima u Zaprešiću, gdje je održan turnir za djecu do 12 godina. Velike vrućine cijelog vikenda nisu im smetale, kao ni danas kada je odigrana završnica turnira. Na tenis terenima u Zaprešiću protekloga je vikenda odigran turnir za djevojčice i dječake do 12 godina pod nazivom Kup malog medvjeda. Turnir se ujedno nalazi i u kalendaru Hrvatskog teniskog saveza, a okupio je velik broj djece.
Imamo turnir iz kalendara Hrvatskog teniskog saveza do 12 godina. Velik broj prijavljenih igrača i igračica, 35 dječaka i 21 cura. Znači, danas imamo pretkola prva kola, prvo kolo parova, sutra nastavak turnira i ako će biti vrijeme ok, a prognoza je dobra, završetak turnira bi trebao biti u ponedjeljak negdje iza podneva. Dobra atmosfera vladala je i na terenima, ali i oko njih, a konkurencijom su zadovoljna i djeca i organizatori. Pa konkurencija je dobra, zanimljivi mečevi, puno dobrih teniskih partija i za sad protiče sve u jako korektnim i dobrim odnosima djece na terenu i izvan njega. Pa super je, igrala sam prvi meč djevojčica, pobjedila sam. Pa bit će onako dobro zagledati i bit će super meč. Pa nadam se da će pobjediti, da. Ja sam prvo kolo bila slobodna i sada čekam pobjednicu i ja mislim da će moj meč isto biti jako napet zagledati. Jesam. Pa u redu je, mislim, izgubio sam, ali sam imao 5 izjednačenja, pa je to ono, nešto. Usprkos velikoj popularnosti nogometa, rukometa i ostalih timskih sportova, sve veći broj djece okreće se tenisu. Ni ovoga vikenda velika vrućina nije im smetala u bavljanju njihovim najdražim sportom. To mi je jedan sport koji jednostavno ne mogu to opisati, ali puno se drugačije sve broji. Sve je drugačije nego u drugim sportovima kao što su nogomet ili neki takvi sportovi. A koji ti je najdraži tenisač? Rafael Nadal i Borna Čorić. Meni je najdraži Novak Đoković i volim se baviti tenisom zato što nemam određene minute dokad mogu igrati, nego to mogu razdužiti koliko želim. Meni su najdraži Novak Đoković i eto, odlučila sam trenirati tenis što je zabavan i znam da ću jednog dana negdje nastupati na televiziji. A i događanjima na tenis terenima u Zaprešiću polako dolazi kraj. U pravilu sad počinje onaj dio sezone kad malo se to sve smiruje, znači većina djece odlazi prema moru ili bakama, djedima, budući da je kraj školske godine, ali opet se priča zahuktava s 1.9. kad kreće i škola tenisa i opet imamo neki turnir, za to ćemo se naknadno i čuti. Za ovu sezonu bilo je to sve s teniskih terena u Zaprešiću. Do početka nove sezone, kako škole tenisa, tako i mnogobrojnih turnira. U organizaciji Streljačkog društva Veliko Trgovišće održan je 24. Croatia Samostrel Cup, na kojem su osim natjecatelja iz Hrvatske nastupili i natjecatelji iz Mađarske, Češke, Austrije i Rusije. Kako izgleda u vikendu u Velikom Trgovišću, pogledajte u prilogu. Pod pokroviteljstvom Krapinsko-zagorske županije u Velikom se Trgovišću od 28. do 30. lipnja održalo međunarodno natjecanje u gađanju samostrelom, 24. Croatia Cup. Zahvaljujući odličnoj organizaciji proteklih godina, Svjetska samostrelska unija odabrala je ovo natjecanje kao prvi službeni svjetski kup ove godine. Turnir je ujedno i drugo izborno natjecanje za ulazak u reprezentaciju Hrvatske koja će nastupiti na nadolazećem svjetskom prvenstvu. Natjecanje u Velikom Trgovišću je u dva dana i prvi dan je bio jedan klasičan način gađanja koji je ujedno bio i svjetski kup gdje se natjecatelji bore za bodove za svjetsku rang listu, a današnji dan je prvi put u stvari u toj bogatoj povijesti Svjetske samostrelske federacije ili unije, sistem eliminacija je uveden, gdje je na bazi jučerašnjih rezultata se došlo u situaciju da se prvi bori sa, ne znam, 16. recimo i po tom sistemu eliminacija, a to je takozvani teniski ključ ili stolno teniski i tako dalje, dolazi se do finala i borbe za metak u stvari. Litom Početovom. Zadovoljstvo organiziranim turnirom organizatori kao ni sudionici nisu skrivali. Pa mi smo zadovoljni. Ukupno je 54 natjecatelja iz 8 zemalja i to je sasvim ovako dobro, pogotovo što prvi put radimo taj jedan eksperimentalni dio programa.
Mnogo je važnije, ja sam osobno zadovoljan sa znači, ovim novim tipom natjecanja, međutim tu valja sa strelcima razgovarati i sa trenerima i mogu vam reći da je negdje cirka 80% njih zadovoljno sa tim načinom, što ohrabruje da možda malo još dodamo neke stvari, razvijemo i vjerojatno je to budućnost. Moram reći da većina sportova, a i olimpijski pokret u stvari ima intenciju da se sva natjecanja naprave čim više gledljiva za televiziju, ovo što vi radite, jel tako? A i za gledaoce, znači da bude čim jednostavnija i tak. I ovaj sistem eliminacije je vrlo jednostavan, jer svak vidi ko protiv koga šta radi. Ne? Pa u svakom slučaju to nam je bio jedan veliki izazov. Mi smo tradicionalno poznati kao dobri organizatori. Međutim, ovaj put se organiziralo natjecanje po novom sistemu i dosta je zahtjevno. Međutim, moram pohvaliti sve ljude koji su sudjelovali u logistici i išlo je natjecanje glatko i bez problema. Organizacija odlična, svaki put ovdje u Velikom Trgovišću, stvarno smo zadovoljni sa svime, od strelišta do ljudi koji rade na svemu ovom, do hrane, stvarno uvijek je vrhunsko, pa tako i ove godine. Iako možda nije jedan od popularnijih sportova, Hrvatska se u disciplini samostrel nalazi u samom svjetskom vrhu. Znam točnu informaciju, ovim sportom se trenutno aktivno bavi 8 klubova u Hrvatskoj. Nije jako zastupljen, ali na svjetskoj karti Hrvatska je jedna od najboljih zemalja. Pa mi smo tradicionalno već zadnjih 10 godina u vrhu svjetskog samostrela. Redovno uzimamo veliki broj medalja. Naši strelci su trenutno prvi u muškoj i prva u ženskoj konkurenciji, vodeći na svjetskoj rang listi. Imamo aktualne svjetske prvake kod muških i žena. Imamo paralelno dobre i mlađe kategorije. A vjerojatno to rezultat je toga što sam ja kao jedan Hrvat i predsjednik te svjetske organizacije. Dakle, vjerojatno to se skupo povezano. Hrvatski streljaši uvelike rade na promociji sporta kako bi privukli više natjecatelja, a uspješnim rezultatima ujedno doprinose i promociji Hrvatske kao jedne od najboljih sportskih zemalja. Bilo je to sve od nas za danas, ali i cijelu sezonu. Želimo vam ugodno ljeto, a od rujna smo ponovno s vama s brojnim zanimljivim sportskim temama. Doviđenja!